ne možemo pokazati jedinstvo zbog toga što vlada Republike Hrvatske i dalje s jedne strane oklijeva oko donošenja, odnosno predlaganja potrebnih zakona koji bi uredili sankcioniranje zlouporabe ustaških simbola i pozdrava, a s druge strane na razne komemoracije šalje ljude koji 10. travnja smatraju temeljem hrvatske državnosti i moderne hrvatske države. To nije točno. Hrvatska je nastala na temelju borbe protiv okupatora, protiv fašizma, protiv agresora, protiv domaćih izdajnika. Hrvatska se branila i u Drugom svjetskom ratu od takvih, Boga mi od takvih se branila i u Domovinskom ratu. I to je prava istina i to je ono što treba ponavljati. I zbog toga, zbog takve relativizacije povijesti, zbog takve relativizacije zločina, koja ima posljedice i danas na mržnju koja buja u dijelovima društva, a s time se suočavaju i brojne druge zemlje u svijetu, ali meni je Hrvatska bitna i rješavanje problema koje mi imamo, mi danas ne možemo biti sa vladom. Nek to bude poruka da se uozbilji i da shvati da je ovo na zakonodavnoj razini potrebno napraviti odmah kako bi se već danas borili sa bujajućim fašizmom, ali da nakon toga treba raditi na obrazovanju, na edukaciji, na građanskom odgoju kako bi ljudi shvatili što je zlo i kako se protiv tog zla treba boriti. Hvala.